Dobar dan. Možete li nam za početak reći što se trenutno događa u školi? Pa evo, danas imamo trenutno dan otvorenih vrata gdje bi htjeli svim našim budućim učenicima pokazati što radimo, kako škola izgleda, koje projekte imamo da bi lakše se odlučili i upisali našu školu. U redu. A prošle godine ste uveli eksperimentalni program tehničke gimnazija. Možete li nam malo reći kako je napredovao program i kako mislite da su učenici i roditelji zadovoljni njime? Pa po informacijama koje čujemo, mislim da je taj program bio pun pogodak. Učenici su jako zadovoljni, profesori također. Evo sad kreće i druga generacija. To je jedan program koji mislim da je program budućnosti, zato što kroz školovanje nudi učenicima da kroz izborne predmete odaberu one stvari koje ih najviše zanimaju, gdje su najbolji. U redu. A ove godine je također Elektrostavska škola Varaždin bila uključena u mnoge projekte poput ACES-a i Comeniusa. Možete li nam malo opisati općenito sve te projekte? Da. Pa treba reći na početku da svaki sat koji se odradi svaki dan je jedan mali projekt. Sve ove druge stvari su nešto što mi dodatno radimo i to nam je posebno drago što imamo ovdje jedan tim, jednu ekipu ljudi koja to želi, zna i može. Točno, sudjelovali smo u jednom međunarodnom projektu ACES. Trenutno provodimo jedan veliki međunarodni projekt IPA, to je Centar izvrsnosti za nove tehnologije. Proveli smo već nekoliko Comenius projekata što se tiče pojedinačne mobilnosti. Prijavili smo već dva nova multilateralna projekta i to je nešto što je nama jako, jako bitno, jako važno, zato što se kroz te projekte onda i učenici i profesori dodatno educiraju, druže sa drugim učenicima, profesora iz drugih zemalja i time postajemo bolja škola. A također u vezi tih projekata puno putujete. Recimo, čuli smo da sutra među ostalim putujete u Finsku. Da. Bezano za Finsku je Leonardo da Vinci. Znači, on je isključivo namijenjen za profesore i učenike u strukovnom području. Tako da ćemo mi posjetiti jedan strukovni centar, jako veliki, ima negdje oko 11.000 učenika. Cilj je da otiđemo u Finsku, da popričamo sa njima, imat ćemo i nekakva stručna predavanja i da ta znanja i te stvari koje ćemo tamo vidjeti možemo primijeniti tu. Naravno, opet da škola napravi jedan korak više. U redu. I možete nam općenito reći što će se odvijati u budućnosti Elektrostavarska škola Varaždin? Da, pa planiramo puno projekata, pogotovo ovo što se tiče mobilnosti, znači da čim više učenika ode u druge zemlje, da čim više nauče. Također planiramo ovdje i jedan strukovni centar oformiti koji će biti centar na nivou regije, a i Hrvatske. Jasno, želimo svakog dana biti sve bolji. Kako se zoveš? Kiš Tomislav. Iz koje škole nam dolaziš? Šesta osnovna, Varaždin. Koji smjer ti se najviše dojmio na našoj školi? Medijski tehničar, učinom. Iz koje škole nam dolaziš? Šeste, osnovne. Koji smjer si odabrao? Tehnička gimnazija. Zašto si odabrao baš taj smjer? Pa to mi se čini prikladnim za mene. Što ti se najviše sviđa na našoj školi? Pa robotika i taj dio. Koji smjer mislite odabrati? Tehničku gimnaziju. Tehnička gimnazija ili medijski tehničar? Tehnička gimnazija ili elektrotehnika. Što vam se najviše dojmilo u našoj školi? Računalna oprema. Meni isto. Pokusi s voltažom. Bok, kako se zoveš? Zovem se Nikola Petek. Iz koje škole nam dolaziš? Iz prve osnovne škole Varaždin. Koji smjer si odlučio? Odlučio sam se za medijskog tehničara. Što ti se najviše dojmilo kod tog smjera? Pa programiranje najviše i stvaranje novih stvari, recimo. Čime se baviš u slobodno vrijeme? Pa, crtanjem uglavnom i sportom. Koji smjer si odabrao? Tehničku gimnaziju. Zašto baš taj smjer? Što ti se najviše sviđa kod njega? Pa što ima tehničko znanje, isto tako ima i gimnazijski program.